prije 2018. Da. Ste izašli iz vladajuće većine. Zapravo u ovom među periodu od 4 godine često ste zapravo bili žestoki kritičar i vladajuće većine i unutar koalicijskih odnosa kada govorimo o odnosima između vladajućih stranaka. Koja je to zapravo kod vas bila točka prijelomnice kada ste vi rekli aha, sad želim biti član vladajuće većine, odnosno 77. ruka u većini? Hvala na pitanju. Dakle, ako ste primijetili moje javne istupe, a dosta sam aktivan u hrvatskom političkom prostoru, već zadnje 2 godine, kad sam vidio zapravo što se događa u takozvanoj oporbi, moja se retorika već 2 godine promijenila prema aktualnoj vladajućoj većini. Ne jučer, nego prije 2 godine. To možete pratiti. Jer sam vidio da tu nema alternative, ali evo jednostavno neka tranzicija se događala. Nije to bilo planirano u toliko mjeri i da me moji nisu zbog ravnozemljaštva izbacili iz stranke, vjerojatno bi bio još u Hrvatskim suverenistima i možda bi Hrvatski suverenisti bili danas ovdje sa mnom, a ne bi bio član Hrvatske demokršćanske stranke koju su me primili, na čemu im zahvaljujem. Što se tiče na mojih napada, dakle ja sam dalmatinac temperamenta, sam čovjek i ja ću i u budući o svojim saborskim raspravama s bilo kim ne mogu pobjeći od svog temperamenta. Takav sam, kakav sam. I temperament rasprava se vodi u svim parlamentima svijeta i ljudi se mire, ali u onom trenutku kada netko vidi, a siguran sam da je i predsjednik vlade vidio da razmišljam svojom glavom i da sam na strani razuma, onda zapravo se sve stvari i zaboravljaju. A svima tima koji će mi zamjeriti, a ovo je jako bitno da me čujete, svima koji mi zamjeraju, a mi ću imenovat ću ih, znači ona kvazi desnica i govorit će da sam ih nekoga izdao, svi oni su se nadali i bio je tajac kada ih Andrej Plenković u izbore noći nije pozvao da se konstituira nova vlada, nego je imao dovoljno ruku sa starim partnerima. Znači, svi ti desničari su se nadali, molili, priželjkivali koaliciju s Andrejom Plenkovićem. Danas ga napadaju. A htjeli su sudjelovati u njegovoj vladi i već se znalo što će tražiti. Što se tiče Mosta, oni su 2 puta bili s HDZ-om. Sad su dosta jasno i hvala im na tome rekli da će sljedeća vlada, ako oni budu participirali, bila vlada sa moratorijom na ideologiju. Jer ne možete stvarati vlast bez velikih stranaka. MOST je odabrao SDP i Možemo. Ova desnica, premda to ne želi reći, oni će sutra koalirati s HDZ-om, ako je HDZ bude htio. Što nije vjerojatno. Rekli ste, neke strane su znala već što će tražiti. Što ćete vi tražiti, odnosno kako vidite svoju poziciju ovdje u vladajućoj većini? Dakle, kao sam rekao malo prije kolegici, ne tražim ništa, moj se status ne mijenja. Ja ću biti, naravno već jesam, vidjeli ste sami, član Hrvatske demokršćanske stranke, ali što se tiče mog statusa unutar kluba, i dalje ću raditi van kluba kao nezavisni zastupnik. Znači, ima takvi slučaj, znači nemam klub, neću ulaziti u klub HDZ-a u kojem je kolega Dodik, nego ću raditi kao nezavisni, ali dio vladajuće većine i dio Hrvatske demokršćanske stranke, član Hrvatske demokršćanske stranke. Spomenuli ste malo prije kako kažete da pozvanu u oporbu, kako komentirate na ova zbivanja u SDP-u, sve ovo što se dogodilo jučer? Ma, evo, ja ću tu biti iskren. Meni je žao što mi nemamo stabilnu oporbu, nekakvu normalnu stranku sa glavom i repom, sa nekakvim normalnim čelnikom koji može artikulirati političke stavove. U SDP-u takvih nema na vidjelu. Nema ih na vidjelu. Oni čim sa ovim ravnozemljašima se pokušavaju udružiti, oni pokazuju svoj jad i bijedu. Tako da, ja mogu, kogod mi je drago da se ljevica raspada po šavovima, toliko mi je žao što nemamo nekakvu političku stabilnost, ne znam da li mi razumijete. Ja volim da se oni u oporbi, ali volio bi da i ta oporba ima glavu i rep. Ovo čim se oni bave temama živog zida, ja mislim da to nije na čast socijaldemokraciji koju oni formalno zastupaju.